žele, ono, to je nevjerovatno kako se ga gleda. Sve je isto, samo pjesme nisu, godine ih malo promenile. Isto, samo pjesme nisu, tužni su, nego što su bile. Sve je bilo, dok je bilo sreće, dok smo mogli ispuniti želje. Sve bi opet moglo isto biti, ali tuga nema prijatelje. Kuki, pozdrav za Kukija. Kazimar, dobro.